Srdačan pozdrav, dobrodošli na našu konferenciju za tisak, gdje, kao što ste već uspjeli vidjeti i poslali smo naravno ovo i s vašim redakcijama, da izlazimo iz stranke Mosti i naravno već svi znate koji su razlozi. Naime, stranke Mosti izlaze trojica članova platforme Kigo, to sam ja, znači kao Leo Pavela, koji sam evo i u skupštini PGŽ-a i bivši kandidat za župana. Tu nam je Vjekoslav Ahtarić, koji je glavni tajnik platforme, znači Kigo, to je sada već ono skoro 13. organizacijama u Hrvatskoj, kao i vlastnom savjetu za zdravstvo s kojim sam osobno ja razgovarao, to je gospodin Ivan Bekavac, koji mi je naravno rekao da on dijeli stav cijele struke i da uopće ne razumije zbog čega sam vrh stranke je to odlučio na jedan potpuno drugačiji način se ponašati u ovom pandemijskom vremenu, koji u biti je vrlo sličan onom ratnom. Ljudi kao u petogodišnjom ratnom razdoblju, toliko ćemo sad izgubiti u svega, znači nešto malo manje od 3 godine, što u svakom slučaju mislimo da nije dobro. Tu je još udaljavanje naravno od programskih obećanja uoči izbora, te trošenje dragocjenog vremena na teme koje se tijekom izbora vremena uopće nisu niti spominjali. Naravno, mi kad smo ulazili kao Kigo u politiku, borili smo se za to da Kvarner i Gorski kotar stvarno dođu na našu kartu, na kartu Europe kao stvarno jake turističke destinacije, čiste, uredne, ekološke i osviještene. Međutim, sa time smo ušli u stranku jer nikad ili kafiće, ili hotele, ili restorane, ili nekakve svoje firme, turističke agencije, charter agencije, gdje oni stvarno su željeli da promijenimo način odnosa Kvarnera prema turizmu, jer je Kvarner ipak bio prva turistička destinacija. Tako da, znači, mandat ostaje kod nas ovoga, mi ćemo još sljedeće 3,5 godine boriti se, znači, da uspijemo napraviti dobru priču Kvarnera i Gorskog kotara. Znam da će nam biti teško, jer ćemo zanimati pritisak za svih strana i lijevih i desnih, ajmo to tako figurativno nazvat, ovoga, makar niko od njih nije niti lijevi niti desni u biti u cijeloj skupštini. Šak mat, ali gledat ćemo da dobri projekte i programe prvo iskomuniciramo s javnošću, pa nakon toga da donosimo odluke da vidimo što će biti dobro za sve nas, a ne da mi, jer nama nije cilj ostati u policiji, nego nam je cilj da ovih 3,5 godine stvarno promijenimo razmišljanje o ljudima koji jesu u politici. Destinacije na platku, znate da nema niti jednog normalnog hotela, nemate wellnesse, nemate bazene, nemate ništa, imate praktički 2 oronule zgrade koje gore služe kao nekakav ugostiteljsko-turistički objekt. Mi smo sami bili prošle godine u jednom od njih na 1100 metara nadmorske visine, ne možete prozore zatvoriti na minus 8 stupnjeva, to je bilo stvarno katastrofa. Katastrofi, pogledajte zgrada Jadrolinije kako izgleda iznutra, zgrada Transadrije kako izgleda, to su sve zgrade koje u biti rade reklamu našega grada. Znači, to je devastirano. To je jednostavno stvar koju niko iz novinarstva, niti iz grada, niti iz županije, niti iz države smije više ovako ikada dopustiti da se ovako nešto događa.